amanet ostavili amanetu. U, znači, u nasljedstvo dođe. Jest. U nasljedstvo amanet. Šta se sve može ostaviti u nasljedstvo? Ono sve vredno što ima pokretno, ima nepokretno. I pokretno i nepokretno. Znači, šuma, zemlja i metak što imaš, mora i goveda, što god ostane. Ostavio sin, ostavio napire kćeri, unuk, ostavio amanet. Mm. A šta si ostavio? Ostavio što imaš, pokret i nepokret. Yeah. To ti spada ovu. To. Znači, amanet se znači tu, kao daruješ ga. Naša riječ daruješ, amanet je to turska riječ, znači, arapska. Ili amanet? Amanet znam, ono dao nešto na amanet, nešto ono kao poklonio, kao tu znam. Ako je tu, mislim da jest. Jes kad neko nešto vam ostavio? Ovaj. Pa ja na amanet, ili nešto, eto, ostavio mi na amanet da nešto činim dobro za neko, tu je tu. Amanet, to je amanet, ako neko mi neko nešto pokloniš, to ti to. Ostaviš, jel tako, nekome? Ja, haj neki, mm-hmm. Ja, to je to. To je amanet, ja. Kad ostavi se i metak, tako je, mane, to smo dali tome, mm-hmm. Tako nešto to ti je. Šta se sve može ostaviti u ovoj mane? More sve pokretine koje su, koje imaš svoje, mm-hmm. Koje nisu nama i tako je to. Evo ima još nešto pored toga. A imaš eto islam, ako si dobro u... Sa djecu put je na taj pravi put i to je dobro i to je sve. Mm-hmm. Ako neko nekome nešto ostavi amaneta, to se tako kaže na mm-hmm. Yes. Šta se može sve ostaviti? Imanje, može se nematerijalne stvari ostaviti. Nešto pametno, mm-hmm. Misli, zapisano, upamćeno i to. Mm-hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Emanet je preuzimanje obaveze i odgovornosti za njeno eventualno neispunjenje. Arapska riječ emanet u sebi sadrži više značenja: pouzdanost, vjernost, poštenje, povjerenje, vjera i vjerovanje. U tradiciji muslimana Balkana ova riječ dobro je poznata. Emanet je karakterna osobina koja se svakodnevno živi i prakticira, na koju se podsjeća, ukazuje, bodri i postiče. Također, emanet je prvorazredna vrlina koja je osobina jakih, pouzdanih i odgovornih ljudi u svom poslu, u poverenoj stvari ili dužnosti, jednom riječju u životu i raznim životnim situacijama. Emanet je konstantna osobina vjernika koja se ne mijenja shodno situaciji, životnoj ugodi ili neugodi, prilici ili neprilici. On se ispunjava prema svim ljudima bez obzira na njihov stepen pobožnosti, njihova vjerska ili druga opredjeljenja. Onaj ko ne misli na svog stvoritelja i nije svjestan odgovornosti pred njime, teško da bude povjerljiv ili pouzdan. Preuzimanje obaveze i svjesnost odgovornosti za nju proizilaze iz čuvenog hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi ste vi čobani, odnosno čuvari, i svi ćete biti odgovorni za svoje stado. Vladar je čuvar i bit će odgovoran za ono što mu je povjereno. Čovjek je čuvar svoje porodice i bit će odgovoran za ono što mu je povjereno. Žena je čuvar u kući svog muža i bit će odgovorna za ono što joj je povjereno. Sluga je čuvar imovine svog gospodara i bit će odgovoran za ono što mu je povjereno. Čovjek je čuvar imovine svog babe i bit će odgovoran za ono što mu je povjereno. Svi ste vi čuvari i svi ćete biti odgovorni za ono što vam je povjereno. O tome kolika je važnost emaneta i koliko je on raskidivo povezan sa vjerom vidimo iz sljedećih vjerovjesnikovih alejhi selam riječi. Nema vjere onaj ko nema emaneta, niti ima vjere onaj ko ne poštuje dogovore. Dakle, emanet je sastavni dio vjere i kao takav uvjet postizanja spasa na ahiretu. Izneveriti dato obećanje i ne poštovati dogovore znači izneveriti vjeru. Povjerljivost je jedna od najvažnijih karakteristika vjernika. Shodno tome, nezamislivo je da vjernik bude osoba koja je nepovjerljiva i koja ne stoji iza onoga što kaže. Povjerljiva osoba je osoba kod koje su ispravne i riječi i djela. To je osoba koja radi ono što govori, ne skriva istinu, pokazuje se onakvim kakav jest,
Na vanštini manifestuje ono što zna i ono što vjeruje. Biti povjerljiv znači biti iskren. Biti od povjerenja također znači i imati svojstvo čuvanja emaneta. U jednom hadisu poslanik alejhi selam je rekao: sačuvajte emanet onih koji vam ga povjere, a nemojte iznevjeriti one koji vas iznevjeri. Uzvišni Allah dželešanu kaže: Allah vam naređuje da emanete dajete onima koji su ehl, sposobni da ih čuvaju. Mufesiri kažu da je ovaj ajet obuhvata mnoštvo temeljnih šerijatskih principa i da se obraća prvenstveno onima koji su vođe, ali i svim šerijatsko obaveznim osobama. Prema tome, pomoći mazluma i osigurati da dobije svoj hak je dužnost imanet vladara. Zaštititi imetak muslimana, pogotovo imetak jetima, je također emanet. Podučavanje ljudi vjerskim propisima je vazifa, emanet alima. Roditelji imaju dužnost da lijepo odgoje djecu i tu je emanet povjeren njima. Huzejfe radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doći će vrijeme kada će nestati čuvanje emaneta. Ljudi će međusobno trgovati, ali niko od njih neće pasti na emanet onog drugog. Doći će u takvo stanje da će se govoriti: u toj i toj porodici ima jedna povjerljiva osoba. Od Abdullaha ibn Ebi el-Hemse se prenosi sljedeći događaj. Sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sam imao jednu kupoprodaju prije nego što je postao poslanik. Ostao sam mu dužan određenu svotu novca. Dogovorili smo se da se nađemo na jednom mjestu na koje ću mu donijeti novac. Međutim, ja sam to zaboravio. Sjetio sam se tek nakon što je prošlo 3 dana. Odmah sam otišao na dogovoreno mjesto i tamo zatekao poslanika. Kad me ugledao, rekao je: hej mladiću, baš sam se načekao, 3 dana čekam ovdje da ti ne bi uzalud došao. I završit ćemo jednom hikajom. Jedne prilike Abdullah ibn Mubarek se mačao sa nekim muđesijom. U nekom trenutku međusija zatraži malo vremena da se na svoj način pomoli gospodaru. Abdullah ibn Mubarek mu to dozvoli. Neverni kućni seždu prema suncu i poče da se moli. Vidjevši ovaj prizor, Abdullah ibn Mubarek odmah izvuče sablju i krenu prema kafiru da ga ubije. Međutim, u tom trenutku je začuo ajet: ispunite ono što ste obećali. Uistinu svako je odgovoran za ono što je obećao. Allahov dost odmah stade. Kad je kafir završio, upitao ga šta se desilo, zbog čega je odustao od svoje namjere, da mu Abdullah ibn Mubarek ispriča za ajet koji je čuo. Tada nevjernik reče: kako je divan tvoj gospodar. Opominje prijatelja u borbi protiv svog neprijatelja, te primi islam i postade dobar musliman.